gospođa Hiba Lajbegović Mustafić dobro je poznata ljubiteljima likovne umjetnosti u Kiseljaku. Česti je sudionik likovnim događajima u ovom gradu. Na poziv Kiseljačke podružnice HKD Napredak ovog puta priredila je samostalnu izložbu svojih slika. U paviljonu srednje škole izloženo ih je 29, a okupljena publika mogla uživati u dijelima koja, kako je kazano, karakteriziraju energija, eksplozija kolorita i emocija. Čast mi je zadovoljstvo što sam dobila poziv od općine Kiseljak i od srednjoškolskog centra ovdje iz Kiseljaka. Predstavit ću se sa 29 dijela većeg formata, različitih tehnika, motiva. Jednostavno, sama sam uradila izbor slika, gledala sam da se na neki način kompozicijski slažu. U sklopu našeg rada pri napretku, još jedna od izložbi, ovaj put gospođa Hiba Mustafić iz Sarajeva, slikarica koja dugi niz godina egzistira u likovnom svijetu Bosne i Hercegovine, sudjeluje na mnogobrojnim kolonijama, izložbama, što samostalnim, što skupnim, predsjednica Udruge likovnih umjetnika HKD Napredak pri Sarajevu i aktivan sudionik likovnog života Bosne i Hercegovine. Osim u likovnim dijelima, publika je mogla uživati i u glazbi profesorice Marine Drnić. Izložba umjetnice Hibe Alajbegović Mustafić, koja je u umjetnosti prisutna više od 30 godina, a dobitnica i brojni priznanja i nagrada, za posjetitelje u Kiseljaku ostaje otvorena 10 dana, odakle će biti prenesena u Zenicu.